čak i na svjetskom. Ovo je mladi dečko, 16 godina, koliko ima najmlađi na svjetskom? Na svjetskom je bila Gruber, kako se zove. Baš je natjecala se u Njemačkoj. Dvoje. Dvoje, isto prosjeći, jasno mi to. čekamo. Da. Sve podržavanje jako zanimljivo. Stvarno, kolega iz Koprivničko-križevačke županije stvarno odradio je posao kako treba. Imate iskustva, a tu je i svakodnevni rad, 100 hektara, obrađujete, što je uglavnom ključna kultura? Pa, ključna kultura je kukuruz, a ove pod su pšenica i soja. Stanje u poljoprivredi? Sad je turbo. Idete na svjetsko prvenstvo, gdje se ide? Ide se u Estoniju na godinu. Ali ne znam se još točno koji mjesec i datum, to se još ne zna. Objašnjavali ste ovaj plug natjecateljske, može pomoći u stvarnom poslu? Pa može, zašto ne? Plug je da se ore s njim. Ali ovo je malo ima više opreme nego klasični i zato se zove takmičarski. Vi sigurno imate uvid u to koliko naši poljoprivrednici paze na ne samo duboku, nego i druge brazde, jer znamo da otprilike 10% prinosa može povećati se ako se dobro ore. Pa, naši poljoprivrednici još uvijek koriste te plugove, ali evo, došlo je nekako modernije doba i ta cijela tehnologija ode dalje, izbacivaju se plugovi van, ide se u nekakve reducirane obrade, no-till sjetve, a sad mi još uvijek oremo, nešto smo probali, a budemo sad vidjeli šta bude vrijeme pokazalo. Ne ove četvrti. Svaka čast. Evo, prije svega čestitam evo spojenu Piskaču na stvarno ovom fenomenalnom uspjehu biti prvak ulici, nije mala stvar, a ne biti prvak države. Zaista evo ponosni smo mi svakako kao Bjelovarsko-bilogorska županija na ovom zaista pravom uspjehu i svakako ćemo pružiti potporu evo i na svjetskom prvenstvu evo koje će biti u Estoniji ili Latviji iduće godine, ali evo me veseli evo što su tu evo i troje djece, što je zaista ovo jedna ona priča za koju bi mi htjeli da ih ima što više. Evo, obitelj Piskač obrađuje 100 hektara zemlje, evo cijela obitelj sudjeluje u tome, tako da im zaista na tome čestitam i to je ono u kojem smjeru mi trebamo ići da zadržimo evo naše mlade poljoprivrednike tu, jer zaista znam da im nije lako i to je prvenstveno ono što mi trebamo činiti. Zaista evo još jednom čestitam i na ovom sportskom uspjehu, ali čestitam vam i na ovom svemu što radite i što činite za sve nas. Ono što jug Hrvatske čini, a to je Sinjska alka, pa imaju pobjednika, ovo definitivno naš je puno veći rezultat i ovo je državni rezultat i ovo je ono što mi na ovim prostorima želimo, naša poljoprivreda znamo u kojem je stanju. Ovo su borbe, evo pitali smo gazde, smanjili su stočarsku proizvodnju, to je onaj najveći problem hrvatske poljoprivrede, još ovaj agrarni dio i tako dalje, on funkcionira, stočarski je veliki problem. Vidjeli smo da je županija krenula sa poticajima prije svega prema stočarstvu, podigli smo jedan iznos ovoga sredstava prema tome, nadamo se sljedeće godine i to ćemo pregovarati za sljedeći proračun, da to i povećamo, tako da na neki način pokušamo maksimalno koliko možemo popraviti situaciju.